Molim jedan pljesak večeras za Severinu. Evo da vam čuvana Kemperica otpjeva jednu pjesmu s novog albuma koja se zove Pucajte u tamburaše. Thank you.
Pa da vas čuje, može i jače to. Daj ga, baby. Ja sam zapravo došao provjeriti, Severina mi cijelo vrijeme govori, moraš vidjeti kako je unutra super atmosfera, kako su super ljudi i to. Ne da se promijenimo malo za mikrofone. Okay, ja ću ti. Ne. A znaš da mi je ovoga falilo ovoliko? Da. Koju bi ti pisma, aj reci. Pucajte u tamburaš. Da, a osim te, neku u životu. Koju bi ja pjeva, bilo koju? Inače. 30. Stvarno? Ali jednom prilikom na koncertu 21.